Liberala i socijaldemokrata, što zapravo u javnosti stvara percepciju da je stranka lijeva, ali zapravo stranka stoji na svojim programskim osnovama i samo ulazi u određene izborne koalicije u određenom trenutku. A kako bi se vi, recimo, da vas neko pita, izjasnili kao desni ili lijevi liberal? Pa ja se izjašnjavam uvijek kao klasični liberal. Znači sredina. Sredina. Recite mi, radite u Ministarstvu vanjskih poslova. U razgovoru koji smo vodili malo prije nešto, ste dobili jedan zanimljiv zahtjev. Možete li bi reći malo više o tome? Na Liberland. Da. Na Liberland. Pa da, dobili smo zahtjev za priznavanje, znači, jedne ideje koja uključuje i teritorij između Hrvatske i Srbije, dakle formiranje jedne nove političke tvorevine koja je zapravo zanimljivo zato što se bazira na nekakvim idealtipskim tvorevinama koje nisu realno, zapravo nemaju nekakvo realno uporište u današnjem sustavu nacionalnih država i recimo sustavu europskih integracija kako postoji. Tako da mislim da se ta tvorevina također bazira na temeljno žele vjerovati da se bazira na liberalnim idejama, ali zapravo nemaju nikakvo ideološko uporište za to, zato što u realnom svijetu te stvari ne mogu funkcionirati kako su. Znači Hrvatska ne planira priznati Liberland? Pa Hrvatska ne prepoznaje uopće postojanje takve ideje.